Assalamu alaikum, sa mnom je danas moj friend Zinajde Efendija Granić, dakle mi se nismo vidjeli nekih 5 godina i Zinajde je došao iz Pensilvanije, dakle koliko je to majli zile? Ono 700 mislim. 700 majli, to je otprilike 1200 km da bi me vidio, da ga Allah dželešanu nagradi. Mi danas idemo na ušće dvije rijeke ili confluence kako bi kazali ovi na engleskom. Yeah. Najduže dvije rijeke, dakle, među najdužim rijekama na svijetu, a najdužim sigurno Americi, dakle, Mississippi i Missouri. Zašto idemo tu? Zato što volimo takve neke stvari. Avanture. Sad ćete biti put. Dakle, ovo baš i nije najbolji put, ali idemo. Farmerski, seoski put. Kad ne odo dole, gdje traktor idu? Ja, pa valjda je okej, okay, idemo. Dakle, ovo je isto Posavina. Evo ga, dakle, zima. Izgleda od tebe ovo scary. Pa pomalo izgleda, brate, ne znam gdje ćemo završiti. U kojem dijelu? Rijeke, da li Mississippi ili Missouri gdje ćemo pa konati? Ali ovo baš izgleda kao Posavina, znači. Uvijek mi je bilo strah ovih ravnih predjela, dakle, nekako nepregledno ti sve izgleda, ono, čak i oluje su ovdje opasne, ono, šta ja znam, ono, kad puše vjetar, imaš osjećaj kao da će te odnijeti. Jeste, ali ovo živim se približava, ono, sve više. Je, tako izgleda. Ali ovo je baš priča o prijateljstvu, dakle, čovjek pređe 1200 km da bi vidio frenta. Da. Yeah. Izgleda baš super. Priroda. Riječno. Baš vidi se ono, ona... Ovo je avantura, zamisli u noći ovdje doći. Yeah. To bi bilo, u noći doći ovdje. Baš bi bilo. Kritično. Ovo je ljepota. Ovo je stvarno lijepo. Da mi je neko pričao prije 5 godina će doći budina ovaj uši mi sipe Missouri, bilo kad. Yep. Mislim da i tebi neko pričao. Da mi neko pričao ću biti prije 5 godina u Americi, ja bih rekao nije normalno. Pa ja, tačno tako. Ono. A osjeti se da nešto nas čeka. Jes, jes. Dobro, brate. Ozbiljno. Ali ovdje je dobro doći trčati. Ovdje je sve osim trče dobro. To je daleko ovdje, jedna glašta. I evo nas, stigli smo. Mislim, ne znam još da li smo stigli. Ovdje nas je Google Maps doveo, ili Apple Maps, neki Maps. Idemo gore za ovo brdo, ćemo se probati. Hoćemo ići tamo. Hajmo ovamo. Hajde. So cool. Ovo je avantura, zile, stvarno. Ja sam isprljala sve ovo. Ali, sad ću mi da li je vrijedilo doći ovdje. Dakle, ovo je ušće dvije najveće... Jednih, dakle, američkih rijeka, dakle, sigurno najveće, a jedino najvećih i svjetskih rijeka. Da. Dakle, to u Missouri. Znači, ovdje smo, evo. Dakle, možemo mi otići ovako u Kaliforniju, laganice. Kalifornija, lagano, obić sve. Jel ti je ovo zile prvi vlog? Pa prvi, evo. Prvi imam vjerovatno ne i posljednji. Ajde da vidimo, da imamo još malo, da li je to to? Au. Yeah. Pa ti, da li je to to? To je koja to. Ova rijeka? To je to. To su te neke... Evo to otprilike ono gore što smo snimali, jel tako, bio je Missouri. Pogriješili smo, pošto smo prvi put ovdje, ne znamo. Ne znam sad da li ima ovdje krokodila. A dole je to još, 100%. A ovo je dakle jedan dio, dakle pogledajte ta subhana. Ogromno, kao jezero jedno veliko. A u stvari rijeke. Nevjerovatno, yeah. Subhana. Možda da odemo na drugu ona. Dakle, to je park,
Nadam se da ne nikakvi životinja opasni po život. Ali ovo je avantura, tako zi? To je avantura, znači nije više ni grad zanimljiv. Ja. Yeah. Kao što je zanimljiva šuma. That's true, dakle ovdje su baš ogromni brodovi. I ovi brodovi idu do okeana. Jer su ovo baš ono plovne rijeke, ono ogromne rijeke. Vidjeli su ono šuma. Ja. Yeah. Evo me ko Kristijan Ilić, gdje sirotinje. Znači snima se, istražuje se životinje neke. Yeah. Valjda ćemo i upecat. Point je. Boga, uspjeli smo. Uspjeli smo, Missouri River. Wow, ovdje. Evo ima i riba ovdje, kakvi. Kakvi sve ima. Flathead catfish. Paddlefish, ovo ima paddlefish. Wow. 90 prsta ribe, Missouri. I dakle ovo je... Subhanallah. E ovo je bruda, doživlja. Pa jes, evo vidiš, evo. Mississippi. Mississippi, Missouri. Nevjerovat. Ja mislim da ovdje ne ide puno ljudi. I to je dakle taj point. Idemo do pointa Zile. Evo ga. Evo to je taj point. Yeah. Dakle, evo, baš na ovom mjestu se spajaju Mississippi i Missouri. Dakle, ovo tamo je Mississippi, ovo je Zile, ovo je Missouri. Missouri je, dakle, najduža rijeka u Americi i ovdje je, dakle, ta tačka gdje se sastaju Mississippi i Missouri. Dvije najveće, najduže rijeke i najveće i najduže rijeke u Americi. Jedna od najvećih i najdužih na svijetu. Wow. Mašala. Vrijedilo je. Znači nismo mogli doći do zbog naših. No, nismo. Nismo. Zato služe Google Maps. Pogledajte koliki su brodovi arane ovdje. Dakle, ovi brodovi idu u okean dole. U Atlantski, jel tako? Treba odoći šeg, valjda idu. Ili u Pacifički. Dobro je ovo. A jesu prljavi. I to je to. Dakle, tu su otprilike ušće. Odozgo, dakle, ide Mississippi. To je taj point. Možda da je Missouri, to je taj point, ide dole. Subhanallah. Nevjerovatno. Ja čak nisam ni znao da ovo, da je... Pa dakle, ja sam uvijek od malena bio ljubitelj rijeka i dakle, ovo je meni baš ono... Imam sad želju da idem na... Pogledajte tamo, dakle. Imam želju da idem i na ono, kak se zove... Na izvor Missourije, Mississippi. Ha, to onda... To mora ići gore. Što bi rekao, noć. Je. Sjevernije, malo. Dobar je park, stvarno ono. Mašala. Kao i svaki skoro. Uli ovo med. Lijepa. Dakle, i to je taj point. Po jezeru ću odgledati. Dvije rijeke. I koja sad rijeka nastaje? Dakle, Mississippi, odnosno Missouri je pritoka Mississippi. Dakle, kada se spoje ove dvije rijeke, opet ide Mississippi. Jer ona ono glavna rijeka. Je. Yeah. Lijepo, lijepo. Tamo je kao neko ostrvo. Lijepo smo ovo. Lijepo bi. Je. Yeah. Da,
Dakle, ja sam kao dječak uvijek volio izvore rijeka, otići na neki izvor rijeke i na ušće nekih rijeka. I dakle, ovo me stvarno veseli, kao i mog brata Zileta. Ali ono što smo saznali jeste da u Mizuriju postoji aligator. Yeah. I kaže se tamo u člancima da te mogu vrlo lako odvući, brzo odvuću u Mizuri. Kako ne kazaš? Ja mogu to... Brže nego što ti misliš. Subhanallah. Dakle, ovo će ostati obilježeno. Dakle, ovo nije za porodicu, da se razumijemo, koji ima malo djecu poput mene. To je onako za avanturiste poput mene iz Ileta. Ja. Ovo ću dodati neki video. Yes. Snimit nešto. Ja. Yeah. Uviš, ovdje ima historijski. Piše William Clark. I evo ga, naš mali avanturistički izlet. Je, evo, pri kraju. Pomalo već završava. Nakon što smo saznali da nas mogu u krokodili. Stvar, koja je razlika između krokodila i aligata? Znaš onu sliku, kaže. Ja. Onaj, pa ne znam, možda idemo, su malo šalimo veći, se, manji. Šalimo se, naravno, nije nas strah. Onaj, ali zaista lijepo iskustvo. Lijep park. I to. Evo ga, to je taj park. So beautiful. Kaže, dan je lijep, ali nije lijep kao Zile. Eto, salam ale kraja i inšallahu ta'ala, vidimo se u sljedećem vlogu. Dakle, ovo je Mizuri. Dakle, Mizuri je najveća rijeka, najduža rijeka u Americi. Sad više nije, da. I ovdje se dakle ulijeva u Mississippi. Yep. Yep.